Evo, poštovani birači, prije svega želim vas sve skupa pozdraviti i predstaviti izborni program neovisnog kandidata Ive Žinića pod sloganom Bez kompromisa. Evo, doista, nakon 6,5 godina u 2 mandata mene kao župana, napravili smo čitav niz projekata u ovoj županiji, stvorili bolje, kvalitetnije uvjete i ovaj program za naredne 4 godine je najava onog što ćemo raditi. Prije svega, evo, želimo da našu županiju obnovimo bez kompromisa, da bude obnovljena, izgrađena i sigurna županija. Obnova bez kompromisa znači jedan novi zakon o obnovi i revitalizaciji Siska i Banovine, u kojoj vidim izgrađene nove domove, nove objekte, poslovne objekte, sve ono što je srušeno od naših domova zdravlja, škola, bolnica, bez kompromisa. Obnova i revitalizacija je nešto što ovaj kraj itekako mora zaustaviti, pad demografske obnove. U našoj županiji u zadnjih 10 godina nestalo je gotovo 40.000 stanovnika. Starija populacija, mnogi su umrli, ali dobar dio mladih ljudi je otišao. Pa je s te strane tražim i osnivanje i zalagat ću se za osnivanje fonda za revitalizaciju i obnovu Siska i Banovine. Sljedeće što nudim je svakako naša pametna i razvijena županija. Nastavak naših projekata visokih tehnologija, modernih tehnologija. Do sada smo uspješno realizirali nekoliko programa i projekata od kampusa gaming industrije. U gradnji je naš veliki regionalni centar kompetencija u Sisku, u Dombradskoj vojarni u Lađarskoj. Jedan vrijedan projekt, gotovo 120 milijuna kuna. Svakako najavljujem izgradnju poduzetničkih inkubatora u Glini i u Popovači. Poduzetnički inkubator za moderne tehnologije u drvnoj industriji, za testiranje baterija električnih automobila je nešto što će biti, dakle, u poduzetničkom inkubatoru u Glini. Nadalje, izgradit ćemo i kuću hrvatskih vina u našoj Moslavini. Želim također i da naša županija bude zelena i čista županija. Zalagat ću se za poljoprivredu na jedan novi način, na jedan moderniji način gdje ćemo uložiti određena sredstva. Naš program Kupujmo lokalno, koji smo započeli prije 6,5 godina, želimo doraditi izgradnjom agrotehnološkog centra na području Popovače. Kuća hrvatskih vina, Svijet škrleta, je nešto što smo već izradili projekt i gdje želimo napraviti velike iskorake. Što se tiče povezanosti, i želimo da ova županija bude povezana i na neki način razvijena na način da dovršimo autocestu do Zagreba. Dakle, to je bitno da bi stanovnici bili povezani sa našim središtem, ali isto tako za dolazak poduzetnika, turista i svih ostalih. Izgradnja brze ceste od Popovače preko Siska, Petrinje, Gline, Topuskog prema Josipdolu je nešto što je nužno i nadam se da će ta cesta povezati istok i zapad naše županije. Obilaznice oko velikih gradova, oko Petrinje, oko Gline, zatim obilaznica oko Kutine i Novske su nešto što je prioritet u povezanosti. Ova županija također mora biti povezana i sa internet mrežom. Dakle, želimo uspostaviti brzi internet da na svakom području naše županije imamo mogućnost za naše mlade ljude, za našu djecu koja će biti povezana sa internetom, a svakako za naše gospodarstvenike koji će onda moći osnivati poduzeća. Želim također našu zdravu i poželjnu županiju, da ova županija bude napunjena ljudima, ali da budemo imali potrebne infrastrukturne objekte koji će omogućiti našim ljudima
i zdravstvenu skrb i zaštitu gotovo na svakom području. Izgradili smo novu bolnicu u Sisku, središnji paviljon, koja će biti okosnica kompletnog razvoja zdravstva u našoj županiji, ali želimo to još unaprijediti i ono što smo postigli u 4 godine u našim domovima zdravlja, izgradili ili opremili mnoge ambulante, a sada nakon potresa mnoge su i srušene, želimo izgraditi nove, dakle, i domove zdravlja, ali i domove umirovljenika u Kutini i u nekim drugim mjestima. Također, što se tiče našeg školstva, u proteklih 4 godine gotovo preko 105 milijuna je uloženo u naše škole, u naše osnovne i srednje školstvo. Davana su velika sredstva za naše učenike i studente. I dalje ćemo nastaviti na takav način. Ali evo, potres je učinio svoje i morat ćemo gotovo jedan dio, gotovo 20% naših škola ponovo izgraditi. Pa evo, s te strane zahtijevam beskompromisnu obnovu i naših škola i naravno izgradnju i dječjih vrtića i svega ostalo. Zelena i čista županija, ova prekrasna županija koja je prepuna ljepotama. Imamo nekoliko bisera naših rijeka, Kupa, Una, Sava, Glina, rijeke koje želimo pretvoriti u turističke oaze. Dakle, kroz razvoj turizma, kroz razvoj našeg Lonjskog polja, zaštitom Zrinske gore, ali ono čime se dičimo i što smo u zadnjih nekoliko godina vratili gotovo iz ponora, to je naše lječilište i Top Terme Topusko, dakle jedna turistička oaza u kojoj planiramo izgraditi jedan veliki kongresni centar sa svim pratećim sadržajima. Od kulture i športa, dakle, gdje želimo ulagati i dalje u naše kulturne objekte, a kulturno-povijesna baština ovog područja je ogromna. Jedan veliki projekt koji smo pokrenuli, Baština Zrinski, budućnost Banovine, je nešto što ćemo nastaviti i gdje ćemo ubaciti, odnosno iskoristiti kulturno-povijesnu baštinu za razvoj određenih područja. Također, što se tiče socijalne skrbi, izgradnjom, dakle, najavljenog doma umirovljenika, obnovom naša dva porušena doma umirovljenika u Petrinji i Glini, je nešto čime želimo osigurati kvalitetniju starost naših umirovljenika. Poštovani birači i biračice Sisačko-moslavačke županije, izađite 16. svibnja na izbore i glasajte za one ljude koji su se do sada dokazali i koji nude razvoj i opstanak i opstojnost u ovoj županiji. Glasajte za Ivu Žinića, bez kompromisa.